Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Večeras ćemo razgovarati o ratnoj ulozi Srpske pravoslavne crkve. Naime, nakon nekoliko emisija, a naročito nakon događaja u Crnoj Gori, pa i dijelom na Kosovu, a da ne govorimo o Bosni i Hercegovini, mnogi su ljudi koji su gledali Bujicu i komentirali naše goste koji su bili iz Crne Gore i Hrvatske i oda svuda, zapravo smatrali da je možda malo pretjerano, kako oni kažu, tvrditi da je Srpska pravoslavna crkva jedna paramilitarna organizacija i ključni nositelj velikosrpske politike na ovim prostorima. Mi ćemo se večeras kroz nekoliko primjera zapravo pozabaviti tim tezama, a vi ćete na kraju emisije moći sami zaključiti jesu li optužbe opravdane ili ne. To je važno radi budućnosti prije svega. O tome večeras razgovaramo i o nekim drugim stvarima sa jednim od ponajboljih poznavatelja ratnih prilika tijekom velikosrpske agresije, Ivicom Panđom Orkanom, umirovljenim pukovnikom Hrvatske vojske i istražiteljem koji mnogo toga zna. Gospodine Orkan, dobro večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer, pozdrav vama i vašim gledateljima. Na početku jedna vrlo, nažalost, loša i ružna vijest. Još uvijek je ona na razini vijesti jer rezultata nema. Ali, eto, ovo je prva televizijska emisija i jedina televizija uz Slavonsku i druge koje nas prenose u kojoj ćete čuti da je ove nedjelje, zapravo prošle prije 5 dana, u središtu Zagreba napadnuta Hrvatska pravoslavna crkva. Napadači koji su oskrnavili pritom i hrvatsku državnu zastavu unatoč brzoj reakciji policije još uvijek nisu pronađeni. Nismo čuli nikakve reakcije državnog vrha, bilo da se radilo o HDZ-ovom ili SDSS-ovom krilu vlasti. Pogledajmo uvodni prilog. Naši su novinari bili na licu mjesta i razgovarali sa njegovom svetosti, hrvatskim arhijepiskopom Aleksandrom. Prošle nedjelje u ranim jutarnjim satima još uvijek nepoznat počinitelj ili više njih u strogom središtu Zagreba izvršili su napad na Hrvatsku pravoslavnu crkvu. O tome događaju o kojemu sad razgovaramo, objavili smo odmah i proslijedili na društvenim mrežama, svi su medije dobili. I jedino se je Velimir Bojanac javio. Niko drugi. Napad na crkvu dogodio se u Domjenićevoj ulici blizu Kvaternikova trga, a na lice mjesta ubrzo je stigla i policija. Oni su nekih par minuta došli. Mladi, inteligentni policajci koji su se odmah bacili na posao. Došao je kasnije njihova ekipa za očevid. Znači, policija radi ono što se mora. S pročelja zgrade u kojoj se održavaju bogoslužja strgnuti su dijelovi državne zastave. Početak liturgije je u 10 sati, pa zbog priprema uvijek dolazim nešto ranije, od prilike 9:15. Kad sam došao odmah, naravno, primijetio ispred ulaza crkve zelena plastična kanta za smeće, a zastava koja je iznad ulaza crkve, to je hrvatska državna zastava. Na visine možda i više od 4 metara, vidio sam da je potrgan dio te zastave. Prema tvrdnjama hrvatskog arhijepiskopa Aleksandra, ovo nije prvi napad takve vrste. Razno raznih iživljava na nas, a događaju se skoro svakodnevno. Unatoč prijetnjama koje u Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi primaju praktički svakodnevno, sveta liturgija i ove nedjelje ipak održana. Ne bi mogao niti pobrojati kakve su sve bili pretnje na društvenim mrežama, ali bilo je i drugih pretnje. Recimo, kad smo bili još u Zadru i najavili smo ono prvo bogoslužje još na početku 2014. Nazvao me ženski glas i je rekao da će to još sutra biti minirano. Skandalozni napad na sjedište Hrvatske pravoslavne crkve danas je bio tema konferencije u Europskom domu u Zagrebu,
na kojoj su pored ostalih sudjelovali akademik Josip Pečarić, umirovljeni pukovnik Hrvatske vojske Ratko Despot i general HOS-a Ante Prkačin, koji je u ime Domovinskog pokreta najstrože osudio incident. I oni koji su se javno protivili Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi, kada je 2010. Ivo Matanović najavio osnivanje udruge Hrvatskih pravoslavnih vjernika, tada se oglasio tadašnji predsjednik Ivo Josipović i rekao da Hrvatska pravoslavna crkva nikad neće biti registrirana. Isto to je ponovio i tadašnji ministar Biškupić. Kasnije pokušao sam razgovarati sa pučkom braniteljicom Lora Vidović i pokušao dogovoriti sastanak s njom. Na tog pokušaja za dogovor, ona je meni odgovorila, imam to na pismenu, da Hrvatska pravoslavna crkva ne smije biti registrirana u Hrvatskoj. Za razliku od Domovinskog pokreta, predstavnici vlasti i peti dan nakon sramotnog zločina iz mržnje, uperenog ponajprije protiv hrvatskih pravoslavaca, ali i nacionalnih državnih obilježja, šute. Uobičajene reakcije Andreja Plenkovića i njegovog ključnog koalicijskog partnera, Milorada Pupovca, izostale su, a počinitelji još uvijek nisu pronađeni. Danas me isto zvao čovjek iz policije. I je to što mogu reći da oni intenzivno rade na tom slučaju. Eto, zaista jedna zabrinjavajuća situacija gdje je u strogom središtu Zagreba, evo nekoliko stotina metara od našeg studija, se događa uopće ovako nešto. Jedan vandalizam, nešto što bi u bilo kojoj drugčijoj situaciji bilo karakterizirano kao zločin iz mržnje. A osim toga imamo i, dakle, oskrnavljivanje hrvatske državne zastave. Mi se čudimo kad se tako nešto događa u Beogradu, a sad se to ovdje događa svima nama pred nosom i unatoč kamerama kojima je doslovce premreženo središte Zagreba, još uvijek nismo saznali tko su vandali ili možda zločinci iz mržnje koji su to počinili. Vaš komentar. Pa odgovorit ću vam na to pitanje, samo ću kratko reći prije toga. Hrvatska pravoslavna crkva je potreba ljudi koji žive u ovoj državi. Borili smo se u Domovinskom ratu za demokraciju. Svako se može izjašnjavati kako hoće. I ne vidim u čemu je problem. Da je ona potreba u ovoj državi, ja ću vam samo reći dva slučaja, odnosno tri kratko. Prvi je slučaj, dok ja još nisam poznao arhijepiskopa Aleksandra, umro je jedan hrvatski vojnik pravoslavne vjere, a u to vrijeme je bilo nekoliko slučajeva u Dalmaciji oko Šibenika gdje je pravoslavni sveštenik istjerao hrvatsku vojsku sa groblja da ne mlate tom krpom, kako reče, a tiče se hrvatske državne zastave, i da ne pucaju na groblju. Znači, svaki branitelj, bez obzira ko je, ima pravo na vojne počasti kad umre. Jedino oni koji su pravoslavne vjere, oni to po zakonu imaju, ali nemaju po onome što radi Srpska pravoslavna crkva u Hrvatskoj. Umro je jedan branitelj u to vrijeme na prostoru gdje ja živim, gdje se krećem. Poznajem tu obitelj i oni su bili jako zabrinuti kako će pokopati svoga oca, svoga supruga. Da li da uopće zovu pravoslavnog svećenika ili da zovu samo hrvatsku vojsku. Ono što je meni dalo i ostala mi je ta slika u očima kada sam došao njima u kuću izraziti sućut prije te sahrane i prije toga svega, oni su rekli, ako je tome tako, mi ćemo samo hrvatsku vojsku. Uopće nam ne treba svećenik pravoslavni, Srpske pravoslavne crkve. Ako on tamo u drugom dijelu Hrvatske tjera hrvatsku vojsku, mi ćemo ovdje. I taj branitelj je pokopan u sve vojne počasti sukladno zakonu. Ali bez svećenika? Bez svećenika. Srpske pravoslavne crkve. To je bilo na Banovini, znači. Dakle, tada ja nisam znao uopće previše ni o Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi, a pogotovo nisam poznavao arhijepiskopa i vrhovnog poglavara Hrvatske pravoslavne crkve. Opće je poznato, da ja sad to ne ponavljam, dugo sam se bavio slučajem ubojstva dvojice ruskih novinara koji su ubijeni kod Hrvatske Kostajnice 1991. godine obavljajući svoje novinarske zadaće.
Jasno mi je da je to diplomatsko, političko, obavještajno, medijski skandal, jer su ruske novinare ubili pravoslavci iz jedinice za posebne namjene Kaline Komogovina, milicije Martićeve. I jednostavno je cijelo vrijeme taj slučaj bio nekako i po tom vjerskom dijelu zapostavljen. Međutim, nakon što je izgrađen spomenik, što je objavljena knjiga, što se svake godine tamo okupljamo, Vladimir Putin, predsjednik Ruske federacije, odlikovao ovu dvojicu ubijenih ruskih novinara. Ja sam tada naivno pomislio, pa evo, sad je vrijeme da odem u nadležnom pravoslavnom svećeniku Srpske pravoslavne crkve koji pokriva taj prostor. Mi smo njemu tada otišli, ponudili mu da dođe održati vjerski obred. On nas malte ne istjerao iz svojih prostorija i ne želi čuti dakle za to. Čekajte da pojasnimo gledateljima, jer nas gledaju i ljudi koji su diplomate u Zagrebu. Dakle, ljude koje je odlikovao predsjednik Putin, tako je. Ruse, novinare tako koje je. Su ubili četnici, tako je. Za njih je odbio dakle služiti obred. Obred panihidu. Svećenik Srpske pravoslavne. Tako je. Toliko o njihovom prijateljstvu. Ja sam se tada počeo zanimati za Hrvatsku pravoslavnu crkvu. Tada sam ja i upoznao arhijepiskopa Aleksandra. On je došao dakle i održao vjerski obred pred više desetaka ljudi, različitih vjera, različitih nacija. Bilo je tu branitelja Bošnjaka, branitelja pravoslavne vjere, Hrvata, jedan Nizozemac i tako dalje i tako dalje. Znači, arhijepiskop Aleksandar je služio panihidu za ubijene ruske novinare. I ne samo jedne godine, i iduće godine. Prošle godine je izbio skandal, dakle, oko slučaja, tad se Srpska pravoslavna crkva digla na zadnje noge, što je obitelj poginulog jednog vojnika UNPROFOR-a, Ukrajinca koji je bio pravoslavac, a poginuo je dakle iza Oluje da bi Hrvati povratnici dobili pitku vodu. On je dao svoj život. I dakle, postavljeno je njegovo ime na centralni spomenik svih žrtava Domovinskog rata u jednom gradu na Banovini, u Glini. Tada je došao arhijepiskop Aleksandar, održao je dakle taj vjerski obred koji nije imao ko održati drugi. Nakon tog vjerskog obreda drvlje i kamenje po Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi. To je mene zanimalo. Ja se već neki 5 godina bavim istraživanjem šta je Srpska pravoslavna crkva, a u biti šta je Hrvatska pravoslavna crkva. A posebno šta su one danas? Pa jasno, dakle, i danas, evo, danas je tu u Zagrebu bilo nekakvo okupljanje. Svi mediji u Hrvatskoj su napisali da je Hrvatska pravoslavna crkva osnovana za vrijeme Ante Pavelića. Jel? Međutim, neki zapisi govore da je ona bila 200 godina prije Ante Pavelića. Ona je samo obnovljena tada. Samo je obnovljena. A meni je sada, kako sve dublje i dublje ulazim u ovu problematiku, jasno zašto arhijepiskop Aleksandar ne može dobiti registraciju Hrvatske pravoslavne crkve. Znači, mi se u Evropskoj uniji nalazimo, svoju smo slobodu izborili u krvi, ginuli su tu i Hrvati, i pravoslavci, i Francuzi, i Rusi, i svi ljudi. Davali su živote, svako na svoj način, svako na svome mjestu, a mi u demokratskoj državi ne može se registrirati jedna Hrvatska pravoslavna crkva koja je 200 godina prije Ante Pavelića bila na tim prostorima. I za koju postoji potreba, što smo vidjeli iz cijelog niza situacija, pa i ovih. Sjedište je bilo u Srijemskim Karlovcima 1700 i neke godine. Srijemski Karlovci su tada bili dio Austrijskog carstva u kojem je bila dakle i Hrvatska. Bili su naši. Jednostavno, dakle, nema registracije i ne dozvoljava se to. Kako ste doživjeli ovaj napad na Hrvatsku pravoslavnu crkvu? I činjenicu da nema reakcija već 5 dana, a kada je svojedobno netko na nekoj tržnici koru limunčića iz čaja bacio na nečiji baloner, to je bilo 5 dana vijest na svim televizijama. Dakle, znamo što je radila akademija, Srpska akademija nauka, jel taj SANU. Pa smo nakon Domovinskog rata pričali o nekakvom SANU, projektu 2. A sada, jeli, sve više i više ulazi taj neki u terminologiju, dakle, na ovim prostorima, srpski svet. E, srpski svet vam se sada trenutno provodi, to je jedan projekat iza kojeg stoji država Srbija, a on se provodi u Bosni i Hercegovini. Vidimo što radi Milorad Dodik i ta Republika Srpska.
On se provodi u Crnoj Gori desantima, skokovima, padobranaca, spuštanjem helikoptera i naoružanim stražarima koji ulaze u crkvene svetinje na Cetinju, a vidimo šta je bilo u Beranama. On se provodi dakle na Kosovu ovih dana, na sjeveru Kosova. I ovo, dakle, udaranje na državni hrvatski simbol, a to je hrvatska zastava, hrvatski barjak, pa to je dio cijelog tog projekta. Samo je negdje lakše on provodio, zavisno od snage država na kojima se on provodi, a negdje je on teže provodio. Tako da se oni jako dobro rasporedili taj projekat srpskog sveta na sjever Kosova, u Crnu Goru, u Bosni to traje u toj Republici Srpskoj stvorenoj na zločinu. I evo ga sada u sred Zagreba ovdje, jel, koliko ima od Kvatrića do Trga Svetog Marka, koliko je to zračne linije. Vrlo kratko. Dio je to cijelog tog projekta. Interesantno, evo, njegova svetost, arhijepiskop Aleksandar, u prilogu kaže da je imao loše iskustvo sa prijašnjim predsjednikom Josipovićem, ministrom Biškupićem, pa pretpostavljam da je riječ bilo o Sanaderovoj vladi. Međutim, nije se ništa promijenilo sada kada je predsjednik Milanović, kada je premijer Plenković, a ministrica kulture Nina Obuljen. Pa šta će se promijeniti kad su oni u koaliciji, vidi se s kime, dakle sa SDSS-om, kojeg je osnovao ratni zločinac u Hrvatskoj. Ne pričamo o SDS-u osnovanom prije Domovinskog rata, nego pričamo o SDSS-u kojeg je jedan od osnivača Goran Hadžić u Republici Hrvatskoj. U istočnoj Slavoniji je ta stranka osnovana. I oni ne mogu vladati bez tri ruke u Hrvatskom saboru, u Hrvatskom parlamentu. I oni dakle zabijaju glavu u pijesak i dozvoljavaju ovo što se događa. A u isto vrijeme valjda se boje Europske unije da ne bi neko rekao ko je to izdao rješenje Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi o registraciji. Pa neka pročitaju ti koji trebaju izdati to rješenje u tom ministarstvu uprave ili kako se ono zove, kad je ta crkva nastala i gdje je nastala. Znači, kad želite nešto onemogućiti, onda to uperite i kažete da je to vrijeme Ante Pavelića. A ja govorim da je to 200 godina prije Pavelića. O tome pišu svi mediji danas. Dakle, kad pogledate sve tekstove sa te tiskovne koja je danas održana tu u Zagrebu, vidite da je tamo jedna glavna rečenica da je to crkva osnovana za vrijeme Ante Pavelića. A povjesničari i novinari, uz dužno poštovanje jedni i drugi, pa neka uđu malo u te dokumente i neka to vide šta je to i kad je to osnovano. Drago mi da ste spominjali Hadžića, jer ćemo nešto kasnije vidjeti kod koga se skrivao i je li imala još kad se skrivao s time veze Srpska pravoslavna crkva. A sada, dragi gledatelji, ekskluzivno u televizijskom eteru, jer to drugdje ne možete nigdje vidjeti. Nešto što se dogodilo, kako oni kažu, na Momčilov dan, 26. rujna, dakle prije 4 dana, u Starim Banovcima, čini mi se da je to istočni Srijem. Tamo je srpski pop iz Fruškogorskog hrama posvećenog takozvanim žrtvama Oluje, Siniša Hrvačević, ustvrdio, pazite sad, da je Krajina okupirana i oteta. Usput je, naravno, što je njima standard, svojatao i Kosovo, a reakcija Zagreba službenog, naravno, opet nema. Pogledajmo ekskluzivnu snimku. Kada kažemo da je nešto izgubljeno, to je znači da ga nema više, da ga ne možemo naći. Čovjek kada izgubi neki predmet, on ne postoji, nema za više da dođemo na polju. Krajina naša, sve srpske zemlje koje su okupirane, one nisu izgubljene, one su na silu odete. A dok je svaki Srbin zna gdje mu je ognjište, gdje mu je crkva, gdje se krstio, da zna gdje mu je džed, prađed, čukunđed i predsjed njegovi odavde su oni koji neće biti izgubljeni. Ovo je samo jedan veliki početak onoga što treba da proizraste, a Gospod će nama, našim molitvama, njegovom milošću, vratiti ono što je oteto nasilom, uzeto od nas. Mi to nismo željeli, ali su nasilu dali i oteli. Srpske zemlje su srpske i uvijek će biti. Tamo su grobovi, kosti naših predaka i njihovi grobovi, naša svetilišta. To ne mogu da sklonimo. Ta zemlja koja je natopljena krvi naših predaka ostaje naša, jer smo i mi, naše preci, mučeničkom krvlju osveštali.
i ne može ništa rasveštati. Tako neka nam bude ovo samo jedan veliki početak za buduća pokoljenja. Pustimo se praznih priča o tome da to nije naše, da Kosovo nije naše, da Krajina nije naša. Jeste uvijek i bit će u slavu Božiju. Amen. Amin. Inače, dragi gledatelji, ovaj Fruškogorac je poznat po izvrsnim odnosima sa miljenikom jednog zagrebačkog kružoka, Prvoslavom Porfirijem Perićem. On ga je zapravo priželjkivo da bude starješina tog Fruškogorskog hrama Blage Marije, koje, kako kažu, posvećen takozvanim žrtvama Oluje. A inače, prije nego što je tamo došao, bio je u američkom Clevelandu obljubljen među četničkom emigracijom. Rođen je u, čini mi se, Visokom, tamo negdje u Bosni i Hercegovini, nakon čega je pobjegao u Ameriku, pa se vratio i sad huška. Kako ste vi doživjeli? Ovo je video star 4 dana. Oni kažu da je ekstremizam prozivati Srpsku pravoslavnu crkvu danas u Hrvatskoj, a oni u starim Banovcima, ne tako daleko od naše granice, pozivaju, dakle, praktički na povratak Krajine u srpske ruke, ali kažu da je oteta i okupirana. Pa prosječni gledatelj koji se ne bavi ovakvim temama bi rekao, pa šta to sad ima veze šta oni pričaju u Srbiji? Treba malo ući dublje gdje je on sada na službi. Treba znati ko je njemu neposredno nadređeni u toj srijemskoj eparhiji, onda bi bilo jasno svim gledateljima šta je to. Zato ste vi ovdje? Pa ja sam došao da kažem da je njemu nadređeni i ratni episkop Gornjo Karlovački, episkop Nikanor. Ja sam došao reći da se tu upravo kod ovog manastira i u manastiru skrivao i Goran Hadžić, da je po Fruškoj gori bježao i skrivao se izvjesni Boca, pripadnik Škorpiona, koji su kasnije par dana iza ubili Bošnjake u Srebrenici. Poznata je ona snimka. Dakle, a kad vidite šta je... Slobodan Medić Boca. Tako je. A kada vidite šta je govorio i kako je huškao episkop Gornjo Karlovački Nikanor, danas njemu nadređen u Srbiji, to demantira sve one nevjerne tome koje kažu, ma šta je to sad bitno na televiziji pustiti, šta priča jedan sveštenik Srpske pravoslavne crkve u susjednoj državi. Nikanor njemu dođe kao biskup, jel tako? To je... Da, on je između njega i glavnoga, ajmo tako reći. Pa hoćemo se mi prisjetiti, evo, dragi gledatelji, sad nas je gospodin Panđa praktički povukao za jezik. Sada ćete vi vidjeti šta je taj Nikanor govorio u okupiranoj Glini. Vidjet ćete u istom prilogu što je u Benkovcu govorio episkop dalmatinski Momir Krčo Longin. Vidjet ćete i šta je govorio ovo, odnosno kako je blagoslivljao takozvane škorpione, ratne zločince prije masakra u Srebrenici, episkop osječko-poljski i baranjski Lukijan, pravim imenom Jovan Vladulov. A ovaj o kojeg smo spomenuli, Nikanor, to vam je Veljko Bogunović. Pogledajte. On je taj mirotvorac koji miri Srbe i Hrvate, te vjekovne neprijatelje. Srbi, žrtve, ustaše, zločinci i krvoloci. Srpski narod zna i pamti, a istorija dužna ne ostaje. Imajte u vidu da će svako od nas polagati pred sobom i pred istorijom srpskog naroda ispit, a kako će ga položiti, to će najviše od njega zavisiti. Braneći vas, braneći kuće, braneći srpsku zemlju, oslobađajući je od ustaškog terora koji nikada prestajao nije na ovim prostorima. Blagoslovi ovu vojničku zastavu i da je učini strašnom i užasnom za sve neprijatelje naše. Gospodu se pomolimo. Gospodi, vojsci svojoj koja ovu zastavu nosi u nju gleda, milostivo da smjelost, silu i snagu da bi satrla
i uništila silu neprijatelja naših, Gospodu se pomolimo. Verujem da će i ovo današnje druženje još više složiti nas, da će nas obožiti i umnožiti i dati nam snage da odolimo svim iskušenjima, ujedinjujemo našu krajinu, tako jačamo, duhovno se hranimo, povezujemo i postajemo, bez obzira na velika iskušenja i teške dane, sve jači, čvršći, složniji i jedinstveniji u našem opredelenju, da budemo svoji na svome, gospodari svoje sudbine i da dođemo do našeg opšte poznatog i opšte željenog cilja. Neprijateljskog naroda, Sina i Svjetog Duha. Amin. Sretno otišao i došao. Sretno otišao i došao. Sretno otišao i došao u tvoj. Može nekome ovo na kraju smiješno kad ovi čelavi dobe sa tim nekakvim grančicama po glavi, ali to su ratni zločinci koji su što učinili nakon što ih je blagoslovio takozvani Lukijan, a zapravo Jovan Vladulov? Pa dakle, prokomentirao bi tri nastupa episkopa Gornjokarlovačkog Nikanora, episkopa Longina Dalmatinskog i episkopa Lukijana Slavonskog. Ovaj zadnji. Gledatelji kad ovo gledaju, pa šta, pjeva se, priča se, malo se prijeti, jel, i tako dalje. Prva snimka i nastup episkopa Gornjokarlovačkog Nikanora nastala je dakle u okupiranoj Glini sredinom 12. mjeseca 1991. U to vrijeme bila je jedna vojna akcija na području rijeke Kupe. Akcija se s hrvatske strane zvala Vihor. U toj akciji je dakle bilo mrtvi i Hrvata i vojnika takozvane vojske Krajine, bilo je poginuli. I dakle, ova snimka gdje on govori ko to miri Srbe i Hrvate, te vjekovne neprijatelje, nastala je u centru grada Gline kod današnjeg Hrvatskog doma. Gdje on huška praktično u svom govoru, čuli ste šta priča, neposredno iza tog govora, nakon što su srpski vojnici poginuli u vojnoj akciji pokopani, skupina dakle terorista, odlazi, srpski terorista, odlazi u obližnje selo Joševica kod Line i oni dakle u jednom danu, idući od kuće do kuće, ubijaju metkom u glavu, oružjem iz prigušivača, 21 civilnu osobu. Da je tome tako, potvrđuje zapisnik pronađen u Oluji. Pronađen je i fotoelaborat. Pronađene su dakle i službene bilješke Martićeve milicije. Uviđaja koji je nastao u selu Joševica, a uviđajem je rukovodio istražni sudija pravosuđa Republike Srpske Krajine, izvjesni Nikola Sužnjević, a asistirao mu je sudac Radovan Jović. Nakon Domovinskog rata u Republici Hrvatskoj Nikola Sužnjević pojavio se na mnogo dobrim plaćenim mjestima, na raznim nivoima, od grada Gline preko Županije, sve do ministarstava, evo ovdje u Zagrebu. Taj koji je rukovodio uviđajem, koji je napisao čija je glava nađena pod krevetom u ormaru, pod ormarom. Sudac SAO Krajine u Zagrebu. Radio je tu. A Radovan Jović, koji danas živi dakle u Republici Hrvatskoj, on je za nagradu dakle radio u pravnoj službi INE rafinerije u Sisku. Ovaj drugi sudac iz Četničke krajine. Tako je. Ostavili su o tome pisane tragove koje ja imam. Druga snimka gdje je ovaj episkop dalmatinski Longin. Znači, imali smo prvi slučaj
episkopa... Govor Huškanje i 21 hrvatski civil metak u potiljak. Drugi slučaj... Episkop, nastup episkopa jel, dalmatinskog Longina, gdje on ovdje blagosliva ratne zastave, gdje on ovdje blagosliva govori što govori. Pa ova snimka je nastala u Vinariji, dakle u Benkovcu, taj, gdje je taj njegov nastup. Pa ima snimka gdje on tu kaže danas blagoslivamo vino, jel u Vinariji malo se više i popilo, a sutra ćemo veli blagosloviti srpsku šivaću mašinu. Prije toga su dakle napravili zločin u Škabrnji, ubili obitelj Marinović gore u onome zaseoku kod Bruške, počinili zločine u Ravnim Kotarima, poklali u Nadinu. Slave, jel? Slave je to. I kaže, sutra ćemo blagoslivljati i srpsku šivaću mašinu. Šta šalje poruku? Šalje poruku da će se osvojiti Zadar. U Zadru je bila tvornica Bagat. Tamo se proizvodile šivaće mašine. Toliko dakle o tom mirotvorstvu. Treći slučaj. I treći slučaj, dakle, nastup, vidjeli smo ovdje slavonskog episkopa Lukijana, gdje je on, dakle, ovom zapravo osječkog, granom, poljskog i baranjskog. Tako je, da. Ovom granom, jeli, sretno otišao i sretno se vratio. Pa ovi u crnim uniformama su upravo ti škorpioni. Upravo je tu taj Boca. Upravo su oni nekoliko dana poslije, a vidimo da je ovo snimka nastala praktično u ljeto 95. godine, pa opće je poznato u Evropi, u Evropskoj uniji, u Haškom tribunalu, u cijelom svijetu, ona snimka kada ubijaju zarobljene Bošnjake, dakle, na širem području od Srebrenice. Ono, zavezane tako je, u civilu. Tako je, potiljkom. Vade ih iz onog kamiona, metak u potiljak, govore ružne riječi i ubijaju ljude. Pa jedan od ubojica je živio u Hrvatskoj, uhićen je, a drugi kojeg smo večeras već spominjali, pa on se upravo skrivao u ovome manastiru, u manastiru na Fruškoj gori. Iz kojeg smo objavili snimku onog govora. Zamislite kako se priča fino za okružje. Zamislite gdje je uhapšen Goran Hadžić. Između dakle tog manastira i Novog Sada, gdje mu je živila dakle obitelj. Sve je povezano. Sve je povezano, samo dajte treba čitati, treba je... gledati. A neko će večeras i ovu emisiju, dakle, neka da neke suprotne argumente za ovo o čemu mi večeras pričamo. Evo, mi opet idemo s jednim fotodokazom. Sad ćete vidjeti, režija će pustiti prvi telop. Episkopa Mileševskog, Filareta, pravim imenom Jelenko Mićević. Nije baš da je Jelenko Medenko, ali pozira kod transportera s puškom i traljezom. Snimka inače iz Komogovine, između Hrvatske Kostajnice i Petrinje, a nešto više o toj snimci desno će nam sad reći Ivica Panđa-Orkan. Imali smo je u emisiji, ali u kontekstu današnje priče je naročito zanimljiva. Pa dakle, pravoslavni sveštenik Filaret, on je dakle bio na službi u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, u Srbiji. I on je došao obići ovu jedinicu kod manastira Komogovina, gdje su oni napravili svoju bazu. Ja sam večeras donio hrpu dokumenata, jedan registrator. Uh-huh. Evo, prvog samo dokumenta. Nastao je u Domovinskom ratu na tim prostorima gdje je Srpska obavještajna služba. Srpska obavještajna služba. Piše tu i potpisano je načelnik, potpukovnik Milan Ostojić. A to je dakle bio načelnik u odjeljenja bezbednosti u prvoj operativnoj grupi. Optužuje dakle ovoga sa mitraljezom da je, kaže, odgovoran da na teritoriju Banije je prisutan otac, kaže, Filaret iz Beograda. Prema podacima je, kaže, umiješan u likvidacije određenih ljudi na ovoj teritoriji. A prema podacima, kaže, izvora koji ovo govori, prije nekoliko dana je iz garaže Doma zdravlja u Vrgin mostu odvezao za Beograd pokretni rengen vrijedan 200.000 dolara koji je na ovo područje stigao iz inostranstva sa lekovima kao pomoć. Dakle, znači, osumnjičen za krađu. Osumnjičen je on za krađu, ali kaže da je on umiješan u nekakva ubojstva. Popovi, topovi, lopovi. Pa neko je to izjavio. Prvo, dakle, idu popovi, vidimo i u Crnoj Gori, dolaze dakle sa helikopterima, desant vrše i tako dalje. Pa onda će udariti topovi, a onda paralelno s time idu i lopovi. O tome
Šta je ta crkva općenito? Šta je taj? On je kasnije postao episkop, čak je istjeran jedno vrijeme iz Srpske pravoslavne crkve u Srbiji, mislim 2018. Ali opet ga je rehabilitirao onaj episkop Nikanor, jel? Dakle, onaj sa početka ovog drugog videa je skrivao Filareta. Njemu je pružio utočište. Odnosno, pružao mu je utočište kad je došao čak, mislim da je podupirao dveri pa se zamjerio Vučiću nešto. Ja sam došao nedavno do jedne knjige koja je objavljena u Srbiji, dakle u Beogradu. Srpski povjesničar Milorad Tomanić po meni je objavio jednu od najboljih knjiga koje govore o Domovinskom ratu. Knjiga je dakle tiskana u Beogradu, a knjiga mu se zove Srpska crkva u ratu i ratovi u njoj. Gdje on u uvodu kaže kako je ova knjiga nastala. Na zadnjim koricama knjige je opet ova ista slika, ovaj mitraljezac s ovim likovima. Pazite, ovi gore ostali na ovome transporteru, pa to su ubojice. U krugu par kilometara pronađene su danas tri masovne grobnice. Masovna grobnica Slopačka kosa, masovna grobnica Put za Louč u Marveno groblje i masovna grobnica Plavićevac. Sve je to u neposrednoj blizini ove baze. Ovaj transporter je hrvatski ručni rad, rađen još dok nije bilo tenkova transportera u sisačkoj radioni Janaf u Sisku. Oni su to zarobili, odvukli tamo, dakle tamo pozirali, tamo su nastale i nekakve snimke i tako. Što je bilo s dečkima iz transportera? Pa dio je, dakle, ubijen, dio je ranjen. U toj akciji je bilo 5 mrtvih, 17 ranjeni i tako dalje. I svešteno lice pozira. Nakon toga ima veliku karijeru u Srbiji. Tako je. Trebaju naši povjesničari, naši novinari pročitati ovu knjigu. I neka svako sudi po svome. Dakle, treba pročitati ovo što je objavljeno u Beogradu, što je objavilo stručna osoba, dakle, povjesničar. Pa neka povjesničari o ovome raspravljaju. On je danima, piše ovdje, istraživao u knjižnici Srpske pravoslavne crkve u Beogradu, u državnom arhivu neke dokumente. Ovo je strašno. Ovakve knjige nema u Hrvatskoj. Možda povod za gostovanje čovjeka ovdje. Idemo dalje. Telop 2. Sada ćete vidjeti tekst iz Karlovačkog lista koji je popratio jednu sudsku presudu hrvatskog pravosuđa. Kao što vidite, Braco Sančanin, svećenik, milicajac iz Slunja, dobio je 14 godina zatvora prema pisanju Karlovačkog tjednika. Ja sam to otišao u arhivu, potrudio se. 26. lipnja 1993. je članak. A o čemu se radi? O kakvoj se zatvorskoj kazni radi? I gdje je danas Braco Sančanin, svećenik, milicajac iz Srpske pravoslavne crkve? Reći će nam Ivica Panđa Orkan. Pa dakle, opet bi prosječni gledatelj rekao, ma to je novinski tekst, jel? U ratu novinarstvo, pa bi se tu okrugli stolovi pravili i tako. Šteta je što ova emisija ne može trajati 3 dana. Pa da pogledate cijeli spis o slučaju ovoga sveštenog lica, ovoga Brace, pa da pogledate dokumente tužiteljstva Karlovačkog, pa da vidite dokumente policijske uprave Karlovačke, odjel za ratne zločine, koji je danima istraživao ovaj slučaj. To nije samo novinski tekst, nego je to puno šire. Onda bi tu iščitali da je taj sveštenik, jel, rođen u Prnjavoru, jednom selu kod Prnjavora u Bosni i Hercegovini, da je službovao u Slunju i da je dana toga i toga kao milicajac sa palicom, ratnom zarobljeniku, zarobljenome, dakle, na tom području, zatvorenog u pritvoru u Korenici, gurao policijsku palicu u usta, izbio sve zube, dakle, prednje i u donjoj vilici i u gornjoj, onda bi vidjeli o njegovoj ulozi u tom zločinu. Radi se o ratnom zločinu protiv ratnih zarobljenika. Čovjek je, dakle, osuđen na 14 godina zatvora. Danas službuje, dakle, preko rijeke Dunava. Opet će neko reći, pa šta nas briga što on službuje, jel, u Srbiji. Ali, dragi Velimire, manje je poznato našoj javnosti da mi danas, ovaj snimatelj, vi, ja i svi ovi drugi ljudi koji gledaju ovu emisiju, iz svog proračuna, iz proračuna kojeg pune hrvatski porezni obveznici,
plaćamo ovoga bracu Sančanina. Ovog što je osuđen tako na 14 je. Godina zatvora, je mučio hrvatskog ratnog zatvorenika. Tako je, mi ga plaćamo. Znate kako ga plaćamo? Kako? Tako što Srpska pravoslavna crkva i njeno djelovanje na teritoriju Republike Hrvatske ne djeluje samo u Hrvatskoj, nego te eparhije se šire Zagrebačko-Ljubljanska, jeli, cijele Italije, pa mi plaćamo dio svećenika Srpske pravoslavne crkve u Sloveniji, pa onda plaćamo, dakle, dolje Dubrovačko-Istočno-Hercegovačka, ta njihova eparhija koja se proteže na Hrvatsku, jel, Dubrovnik, i tamo u Istočnu Hercegovinu, ali mi plaćamo i ovoga, jer on službuje danas, on je dalje sveštenik, on službuje, dakle, u toj Srijemskoj, jel, eparhiji koja se proteže na jednu i na drugu stranu Dunava. I da bude još stvar gora, jedan katolički svećenik je u Domovinskom ratu bio zarobljen i imao kontakt, i to gadan kontakt, sa ovim bracom Sančaninom. U Slunju. U Slunju i na tom kordunskom području. A šok je, dakle, da ga je sreo prije 4 godine u Republici Hrvatskoj, da taj osuđeni na 14 godina, koji nije služio zatvora ni jednog dana, dakle, otišao je sa Olujom, a vidimo gdje je sada, mi ga sada plaćamo, osuđenoga, jel? A u isto vrijeme on se šetka i vozika po Republici Hrvatskoj. Pod zaštitom mantije. Pa dakle, to je taj srpski svet. To je to, to je taj san u dva. Ko to ne prepoznaje, ne treba se baviti ovakvim pričama, ovakvim temama. Mi smo mnogima dosadni. Mlade danas u Hrvatskoj zanimaju možda i druge teme. Međutim, ko zaboravlja ovo što je nedavno bilo, ko živi danas u nekakvom paralelnoj priči, pa taj nema nikakvu budućnost. Osim mi toga, mi se izlažemo da doživimo puno gore. Neki će reći, ma da, ludi su, povezani su s ratom i tako, ali mi se izlažemo da nam se ponove neke stvari. Osim toga, po onoj, prvo popovi, onda topovi, a onda paralelno i lopovi. Da. S time da se vraćamo je zastava, na ovaj... Poderana je zastava. Treba 8 dana da se ustanovi koji u centru Zagreba poderao hrvatski državni barjak. Jel? Simbol. Podite u Rusiju pa poderite rusku zastavu. Ajmo u Njemačkoj to napraviti. Ajmo u Kini. Ajmo u bilo kojoj normalnoj zemlji. U Americi. Pa nećemo ni znati u kojem smo kanalu završili. A ovdje u centru Zagreba se dogodi ovakav skandal i nitko kriv. Nitko kriv, istraga traje, ne smije se pričati dok traje istraga, jel? Pa treba i ovdje padobranci doći, izgleda, da se mi probudimo. Vidjet ćemo i njih nakon reklama, ali prije toga, evo, zato smo i govorili, opet podsjećam na naš drugi prilog iz Starih Banovaca, gdje na Fruškoj gori taj mlado svešteno lice govori o budućnosti. Oni imaju budućnost, a vidimo, a nama se ovdje smiju kad mi pričamo o tome da su oni takvi. Idemo na reklame. Tehnopaneli namještaj, najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu, usluga savjetovanja i projektiranja, uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Heinzlova 66 u Zagrebu. Tehnopaneli namještaj, vaš stalni partner. Vrlo smo se brzo vratili u studiju. S nama je Ivica Panđa Orkan. Telefoni u režiji zvone ko ludi. Vi tražite da produljim emisiju, a ja ne smijem. Gospodine Orkan, imam ovdje jednu fotografiju. Sad će završki to malo zoomirat. Da vidimo, dosta je stara, ali pitaću vas, ko je paroh Dragan glumac? Ovo je, čini mi se, nastalo u okupiranom Petrinji, a riječ je o ovom visokom s moje lijeve strane. Evo, vidite ga. Ovo je taj glumac, jel tako? Možete nam reći ko je on? Dajte mi tu sliku. Izvolite. Da.
A Dragan Glumac je ratni, prijeratni parh u Petrinji Srpske pravoslavne crkve koji je aktivno sudjelovao u oružanoj pobuni protiv Republike Hrvatske. Evo i Nikanora, episkopa koji je tom prilikom posjetio. Ovo je, dakle, ovaj u sredini. Ovaj što skriva, odnosno što je udomio Filareta. Da, ovaj, međutim, nije poanta sad o Draganu Glumcu kao Draganu Glumcu. Tako se čovjek zove, tako se preziva. Međutim, znamo da je 28.9.1990. između ostalog došlo do nemira na tom prostoru, da su pobunjenici tada opkolili policijsku postaju u Petrinji, tražili, dakle, oružje na silu praktično iz policijske postaje, a aktivni vinovnik tih događaja je upravo tu. O tome postoje video snimke. Često ih se može vidjeti i ne samo na YouTube-u, nego na ovoj televiziji drugoj, kad je ono na današnji dan, što bi se reklo, iz Domovinskog rata i tako. TV kalendar i tako. On je tu, dakle, aktivno sudjelovao u pobuni. Pobuna je, dakle, eskalirala. Došli su specijalci Lučko iz Zagreba to smirivati. Tu je ranjen i prvi policajac u tim nemirima. I on je, dakle, fizički nasrnuo. Ide se tuć, dakle, svešteno lice se ide tuć sa pripadnicima hrvatske policije. Tu je došlo, dakle, do upotrebe fizičke sile u takvim situacijama. Nisu upotrebili oružje protiv sveštenog lica. I on je nakon ovih događaja zaradio, dakle, tjelesnu ozljedu. Slomljen mu je prst, dakle, na ruci. Nosio je langetu i to je kasnije upotrebljavao u medijskom smislu. Eto kako su ustaše na njega navalile. Kako je ugrožen? Ma nešto što je ugrožen. A nijednom riječu, dakle, ne govori da je napao na legalne organe reda u tim demonstracijama. Toga se događa i u miru i u ratu. Ovo je bilo u osvit rata, dakle, 90. godine. On je, dakle, tu. Znači, oni su to cijelo vrijeme pripremali. Tako je. I to oni rade cijelo ovo vrijeme, samo na drugi način, drugim sredstvima. Opet po ovoj, najprije popovi, a onda topovi, a s njima i lopovi. I sad idemo vidjeti kako je to izgledalo u Crnoj Gori. Ono kad je bio helikopterski desant na Cetinje, vidjeli ste jednu vrstu širenja ekumenizma u stilu takozvane Srpske pravoslavne crkve. Vidjeli ste helikopterski desant. Nešto kasnije se dogodio i jedan skok padobranom u Beranama. Zapravo, vladika Jovan Ćulibrk skočio je s padobranom, neki kažu vladika Jovan sišao s nebesa. I zašto ja to sad spominjem? Opet ćete mi reći kakve to veze ima s Hrvatskom. Pa naravno da ima. Vladika Jovan je ni više ni manje nego vladika u Pakracu. I on je u Berane u Crnu Goru otišao iz Pakraca kako bi kao bivši niški specijalac skočio padobranom. A Porfirije mu je pritom pljeskao. Zadnje, ovaj silazak s nebesa,
se dogodio iznad manastira Đurđevi stupovi, čini mi se, u Crnoj Gori. Ali glavni akter je lik koji je u Hrvatskoj, koji je u Pakracu, koji je ovdje vladika, imenom Neven Čulibrk, vladika Jovan. Kako ste vi ovo doživjeli? Je li ovo normalno? Mislim, sad baš da će neki naš biskup, recimo Đuro Hranić, skakat s padobranom iznad samostana u Vukovaru, ne bih se baš kladio da bi to bilo protumačeno kao ekumenizam u Vukovaru. A te kako ću vam reći, malo da se našalim. Na ovim prostorima je moguća i drvena peć. Ne peć na drva, nego drvena peć. Šta želim reći? Pa dakle, dvije različite snimke u dva različita događaja. Ne tako davno. Ne tako davno, u dva različita vremena. Onaj helikopter, ona jel, neprobojna cerada. Pancirno ćebe, rekli bi. Pancirno ćebe i helikopter. I naoružani ljudi koji idu u hram, na Cetinju, dakle u centar praktično crnogorske državnosti. Cetinje znači jako puno. I nekoliko dana iza skok ovog padobrana djeluje ljudima možda simpatično. Pa eto, nek se svećenici malo razikaju. Pao dole. Međutim, ovo je jako ozbiljna stvar i već sam možda dosadan po šesti put. Radi se o projektu koji je zamišljen u Srbiji od ozbiljnih ljudi i od ozbiljnih institucija. To je taj Sanu 2 koji se sada provodi kroz taj srpski svet. Znate šta se dogodilo u Crnoj Gori i skokovima ovih helikoptera iz zraka i spuštanje helikoptera? Dakle, Srbija je perfidno natjerala institucije Crne Gore. Kad kažem natjerala, ili ovako ili onako. Ne želim sada ulaziti u političke te odnose koji se nedavno dogodili na izborima u Crnoj Gori. Zloupotrijebljen je sigurnosni, vojni, obavještajni sustav države međunarodno priznate Crne Gore da resursima te države, dakle ovo ne košta Srbiju ništa, ni let ovog helikoptera, niti skok ovoga padobranca kojeg mi plaćamo, dakle, u Pakračkoj, to je eparhiji, jel? Mi smo zapravo platili njegov skok tamo. Ma ne samo to. Crna Gora je platila još više. Ona je dala svoj helikopter. U medijima se, ko to dobro čita i prati, vidjelo da su dva pilota odbila leti helikopterom. Pa su onda uletli neki drugi piloti. Međutim, ostalo je u sjeni. Ja bih volio s nekim ozbiljnim iz Crne Gore popričati čiji su to bili piloti. A helikopter je crnogorski. A Crna je Gora članica NATO-a, nije još ušla u Evropsku uniju. I dakle, dogodio se jedan strateški poremećaj na tom prostoru gdje srpske strukture su izvršili prodor u institucije Crne Gore koje trebaju voditi brigu o sigurnosti, o vojsci, o policiji i tako. I na teret poreznih obveznika Crne Gore je poletio ovaj helikopter. Još uvijek je nejasno da li je ovo vojni helikopter Crne Gore ili je ovo policijski helikopter Crne Gore. Interesantno je to, za kraj, gospodine Panđa, da je, to je ostalo nedorečeno u mojoj emisiji s Miloradom Popovićem, Bezbednosna informativna agencija, srbijanska BIA, je vodila akciju u Crnoj Gori od desanta na Cetinje, nadalje i neke druge, i one Litije i tako dalje, što implicira da oni Crnu Goru smatraju i po tome svojim dijelom, jer je to unutrašnja agencija. A Jovan Čulibrk i ovi agenti koji djeluju po Hrvatskoj dio su projekta koji vodi VBA, to je Vojna bezbednostna agencija. Institucija, dakle, Republike Srbije. Da. Dakle, to ali što rade naši? To je taj srpski svijet. Naši rade? Pa traže 8 dana ko je poderao zastavu Hrvatsku na Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi tu u centru Zagreba. A u isto vrijeme imate sjever Kosova. I u isto vrijeme imamo divljanje Milorada Dodika jel, po tim drnecima, po toj Republici Srpskoj stvorenoj na zločinu. E, I mi spavamo, mi čekamo i mi očito kalkuliramo. Ne znam ja šta rade ni naše institucije o ovome svemu, ali meni dakle ovo ne liči baš. Ne bih htio govoriti neke stvari koje ne mogu dokazati. Držimo se dakle nekih činjenica, nekih stvari. Pa evo, to je rezultat toga. Sad se ide vršiti popis stanovništva, jel?
I sada čitam, samo koliko čitam u medijima, vidimo da se negi mogu izjasniti kao hrvatski pravoslavci ako im se dođe taj popisivač u kuću. Ako popisuju se sami preko interneta, to u tim aplikacijama ne postoji kad se sam neko popisuje. A želim reći da ima 12.000 i nešto pravoslavaca koji su branili Republiku Hrvatsku s puškom u ruci u Domovinskom ratu. Neke i poznajem. Ko će te ljude, mi smo svi stariji, bolesniji, neko će umrijeti ovako, neko danas, neko sutra, neko od ovoga, neko od onoga. Ko će pokopati 12.000 i nešto pravoslavaca koji su branili Republiku Hrvatsku ako Srpska pravoslavna crkva ne dozvoljava da se tom krpom mlati po sanduku, mrtvačkom sanduku kad čovjek ide u grob, jel, po vojnom obredu, oni kažu krpa, i da se ne puca tu. Pa evo ljudi, dakle, imaju priliku se upisati, demokratska smo zemlja, vodite računa kako se može se izjašniti. Neko voli drvo, neko voli magarca, neko vjeruje u ovo, neko vjeruje u ono. A u isto vrijeme hrvatski političari kalkuliraju i zbog te tri ruke u Hrvatskom saboru ne izdaju rješenje o registraciji Hrvatske pravoslavne crkve. Volio bi da neko izvadi argumente i kaže da ona nije nastala prije Ante Pavelića. A onda ću mu ja pokazati da ona bila 200 godina prije Ante Pavelića. Eto, nastavit ćemo ovu temu. Zvaćemo i Antu Prkačina još mnogo puta na tu temu da nam i to pojasni. Hvala vam lijepa, gospodine Orkan. Hvala vama na pozivu. Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. Bilo je to sve i za ovaj tjedan. Želim vam ugodan vikend. Vidimo se u ponedjeljak u 20 sati i 5 minuta sa još jednim izvrsnim gostom. Doviđenja.